Kolegica Kanela Arnautović i ja danas smo tu ispred udruženja Unasana. Prvo bih željela izraziti zahvalnost i čast što mi se ukazalo da kao nekadašnji učenik ove iste škole gimnazije Bihać, a danas kao član jednog uspješnog tima udruženja, kažem nekoliko riječi o našem udruženju. Vas želim pozdraviti u ime službe za prostorno uređenje i komunalne djelatnosti i da vam čestitam ovaj veliki jubilej, dakle 22. mart, svjetski dan voda. Ali moji najsretniji trenuci su biti sa ovim ljudima jer od njih sam naučila najviše. Zato vas molim da poštujete svoje profesore, da učite s njima i da shvatite da je znanje najbolje oružje da umu sačuvamo i za dalje. Upravo zato, budući da je voda jedini prirodni proizvod koji praktički na svijetu nema adekvatne zamjene. Ako ste lijepa sama po sebi i jednom ćete danas shvatiti ove riječi, da su one zaista istinite. Ali ovdje govorimo o vodama i Una ne bi bila toliko lijepa da priroda se nije pobrinula da je malo okiti. U jezi ta Una priča, šumi, govori i pokazuje svoju ljepotu. Željela bi to što djeca slikaju da se tako i ponašaju. I ja smatram da ovaj krug učenika koji želi da slika rijeku Unu, da će se tako i ponašati prema prirodi i prema drugim odnosima našoj rijeci Uni.